situacija kako pomiriti nacionalne egoizme i europsku koheziju o kojoj je govorio gospodin Tusk jutros. Dobro je da je u nedjelju sazvan sastanak na kojemu su bili svi čelnici balkanskih zemalja i ne treba čuditi gospodina Junckera, žao mi je što ga nema ovdje, što se sami nisu čelnici mogli naći. Morate znati da ta situacija u zemljama Zapadnog Balkana nadilazi kapacitete tih zemalja i dobro je da su pozvani pod okriljem Europske komisije. Ja se slažem s time da trebamo umjesto unutarnjih granica čuvati vanjske granice. Slažem se i sa gospodinom Gonzalesom koji je rekao da je rat protiv Sirije, rat protiv Europske unije. I sve dotle dok ne riješimo probleme na ishodištu, nećemo riješiti problem migracija. Potpuno sam suglasna s time. Također podupirem akcijski plan, treba pomoći Turskoj, jer ukoliko ne pomognemo Turskoj, nećemo također moći dalje rješavati situaciju. Može doći do kaosa, dolazi zima, ako ne počnemo provoditi odluke koje je donijelo Europsko vijeće i Europska komisija i slažem se da države članice moraju provoditi odluke koje su donesene ukoliko ne želimo da dođe do kaosa. A mi kao političari imamo zadatak i građani od nas to očekuju rješavati probleme. I stoga vas molim da konačno se uozbiljimo i da shvatimo ozbiljnost destabilizacije europskog projekta. Hvala vam lijepo. Mulțumim, domnul